Dobro večer, moje ime je Sanja Bagarić-Arnaut, Vijesti dana. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine imenovalo Krišto za predsjedavajuću vijeća ministara BiH. Cvijanović i Bečirović glasovali za, Komšić protiv. Središnje izborno povjerenstvo BiH ponovno donijelo odluku o prihvatanju spornog listića za izbor izaslanika iz Republike Srpske u Domu naroda državnog parlamenta. Skupina zemalja G7 obećala je do 32 milijarde dolara pomoći Ukrajini sljedeće godine. Prije 13 godina Evropski sud za ljudska prava iz Strasbura donio presudu u predmetu Sejdić-Finci. Još nije implementirana. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine na izvanrednoj sjednici izglasovalo je Borjanu Krišto za predsjedateljicu Vijeća ministara Bosne i Hercegovine u razdoblju od 2022. do 2026. godine. Krišto će na dužnost stupiti kada je u srijedu zvanično potvrdi Zastupnički dom državnog parlamenta. Više u izvještaju Melise Teletović. Ova odluka je donesena na način da su za nju glasali srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, odnosno predsjedavajuća predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović i bošnjački član predsjedništva Denis Bećirović. Odnosno protiv ove odluke glasao je hrvatski član predsjedništva Željko Komšić, koji je i ranije imao šta reći na imenovanje Borjane Krišto. Ranije je on tražio da Borjana Krišto dostavi svoj program rada i također je imao nekoliko pitanja koja mu nisu jasna, a koja nisu jasno precizirana u ovom sporazumu o smorki potpisane sa HDZ-om i SNSD-om, a koja se odnose na NATO put Bosne i Hercegovine. Imenovanje Krišta za mandatara za sastav vijeća ministara Bosne i Hercegovine treba potvrditi Zastupnički dom državnog parlamenta 28. decembra, kada Borjana Krišto zvanično stupa na dužnost predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Ono što je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović kratko kazao jeste da su danas na stolu imali dvije opcije za glasanje o Borjani Krišto. Prva je da se ostane stari saziv vijeća ministara u tehničkom mandatu, kojeg je ocijenio kao najgoreg do sada, ili da se radi po ustavu Bosne i Hercegovine. Na kraju je prevagnula ova druga opcija. Kako je rekao, imenovanje Borjane Krišto neće utjecati na njegove stavove o NATO putu, ni na koji način neće usporiti NATO put Bosne i Hercegovine. Isto tako je kazao da svaki potpisani sporazum ne može biti iznad Ustava Bosne i Hercegovine. Ranije u Istočnom Sarajevu održala je preskonferenciju i predsjedavajuća predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović, koja je kazala da je sve urađeno po propisu, da je Borjana Krišto od ranije prošla sve provjere Centralne izborne komisije i SIPE, te da će se za nekoliko sedmice krenuti u uspostavljanje vijeća ministara. Poslušajmo izjave. Što se tiče programa rada, gospođa Krišto će o tome naravno više govoriti, ali sigurna sam da će biti zasnovan na onom što smo potpisali kao orijentire u našem budućem zajedničkom radu, a to podrazumijeva dakle i SNSD i HDZ, ali isto tako i partije koje pripadaju osmorci. Tako da evo, očekujem da ćemo nekih narednih nekoliko sedmica, naravno sad su praznici, ali evo čim se i oni završe, da ćemo imati intenzivne aktivnosti vezane upravo na uspostavljanju savjeta ministara. Na kraju krajeva, konačno odobrenje o vijeću ministara pa i o mandataru dat će legalno izabrani predstavnici građana Bosne i Hercegovine koji su direktno izabrani u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Oni će dakle dati konačno odobrenje i konačna odluka je na legalno izabranim predstavnicima građana. Pa prema potpisanom sporazumu o smorke HDZ i SNSD, Republici Srpskoj pripasti 4 ministarstva u vijeću ministara, dok će federaciji pripasti 6 ministarstava. Isto tako, ranije se oglasila mandatarka Borjana Krišto, koja je naglasila da očekuje što hitnije i što prije formiranje vijeća ministara Bosne i Hercegovine i da će fokus ovog vijeća ministara, novog vijeća ministara, zapravo biti euroatlantski put Bosne i Hercegovine. Sada kada preuzme dužnost predsjedavajuće vijeće ministara, Krišto ima 35 dana po zakonu da imenuje 9 ministara u vijeću ministara Bosne i Hercegovine, a kojeg opet treba potvrditi Zastupnički dom državnog parlamenta. Studio. Iz predsjedništva Bosne i Hercegovine javila se naša kolegica Melisa Teletović.
Ne nazire se rasplet vezano za izbor petog izaslanika iz Republike Srpske u Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine. Središnje izborno povjerenstvo BiH ponovno je usvojilo odluku kojom se prihvata sporni listić PDP-a, iako je sud BiH osporio raniju identičnu odluku. SNSD je najavio ponovnu žalbu apelacijskom odjeljenju suda Bosne i Hercegovine i kaznene prijave protiv članova SIP-a koji su glasovali za ovu odluku. Predsjednik Centralne izborne komisije tvrdi da CIK nije izašao iz okvira svoje nadležnosti, već je u okviru izbornog zakona BiH. Ističe da CIK nije samoinicijativno ispitivao validnost spornog listića, kao što je sud BiH u obrazloženju naveo prihvatajući žalbu SNSD-a, već na osnovu prigovora PDP-a. Većinom glasova CIK je ponovo donio odluku kojom se prihvata sporni listić PDP-a. Osim Irene Hadžiabdić i Vlade Rogića, ovaj put protiv ove odluke je bila i Vanja Bjelica Prutina, koja je 5. decembra glasala suprotno. Centralna izborna komisija nije imala ovlaštenja da samovoljno drugačije utvrđuje rezultate glasanja, odnosno da cijeni nevažeći glasački listić kao važeći. Prvi put, dakle, sud to ističe, a to ne odgovara materijalnoj istini. Dakle, prigovor je postojan. Ulazimo u te postupke kad imamo sumnje da je bilo manipulativnih procesa i kad se javnost jako uznemiri. U ovom slučaju nismo imali nikakve dokaze da se radi o manipulativnom procesu. Imali smo apsolutno gotovo jednoglasnu, kako sud to kaže, odluku komisije, imali smo jedno izdvojeno mišljenje. Iz SNSD-a oštre reakcije odluku CIK-a su nazvali skandaloznom i politički motivisanom. Najavili su ponovnu žalbu sudu BiH i krivične prijave protiv članova CIK-a koji su izglasali ovakvu odluku. Po svemu sudeći su tu članovi CIK-a koji su iz SDA i iz DF-a, iz SDS-a i PDP-a, znači njihovi kandidati, vjerovatno svjesni da proces formiranja vlasti na nivou Bosne i Hercegovine će se desiti bez tih stranaka i na ovaj način oni su uzeli sebi za pravo da opstruišu formiranje vlasti u Bosni i Hercegovini. Za PDP odluka CIK-a je potpuno logična i zakonita. Predsjednik ove stranke ističe da je na listiću jasna namjera narodnog poslanika da glasa za listu PDP-a. Evidentno je da je on važeći, da se to dešavalo i u nekom ranijem periodu, da smo imali slučajeve prije nekih 10-11 godina, da je ista situacija bila i u kantonu, mislim, Sarajevo, kada su pojedinci Centralne izborne komisije koji su danas bili protiv, tada glasali za validnost tog glasačkog listića. I za političke analitičare teško je prognozirati rasplet, da li će SNSD dobiti 4. delegata ili će opozicija dobiti 2. iz PDP-a. I ove odluke CIK-a, ali i sve ostale odluke, nažalost, i tužilaštava i sudova, ne samo u vezi s ovim slučajem, već uopšte sa cjelokupnim djelatnošću na društveno-političkoj areni u Bosni i Hercegovini se, nažalost, mogu dovesti u vezu sa političkim nekim uticajima, pritiscima. Ukoliko sud BiH odbije žalbu SNSD-a o 5. delegatu, odlučit će žrijeb između kandidata SNSD-a i PDP-a. Ako pak prihvati, pravne zavrzlame bit će nastavljene, a formiranje Doma naroda parlamenta BiH neizvjesno. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik zatražio je od premijera ovog entiteta Radovana Viškovića da žurno razriješi novo imenovanog ministra za obitelj, omladinu i sport Dadu Dogana ili da Dogan sam podnese ostavku. Njegova ostavka se očekuje jer je osuđivan za kazneno djelo ugrožavanja javnog prometa 2019. godine. On je tada dobio kaznu zatvora u trajanju od 1 godine, ali u zatvoru nije bio s obzirom na to da ga je pomilovala tadašnja predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Dogan je kao kadar socijalističke partije Petra Đokića i pripada bošnjačkoj kvoti u vladi Republike Srpske. Komentirajući najavljene javne proslave 9. siječnja u Republici Srpskoj, visoki predstavnik Kristijan Šmit podsjetio je javnost da se Ustavni sud BiH u nizu svojih odluka bavio proglašavanjem ovog datuma Danom Republike Srpske i neusklađenošću te odluke sa Ustavom BiH i jasno utvrdio da je 9. siječanj kao Dan Republike Srpske neustavan. Odluke Ustavnog suda BiH su konačne i obvezujuće i moraju se poštovati na cijeloj teritoriji BiH, rekao je visoki predstavnik. Obilježavanje 9. siječnja kao Dana Republike Srpske pokazuje jasno neprihvatanje Ustava BiH, vladavine prava i otvoreno nepoštivanje odluka i autoriteta Ustavnog suda BiH, rekao je visoki predstavnik.
Na današnji dan prije 13 godina Evropski sud za ljudska prava iz Strasbura donio je presudu u predmetu Sejdić-Finci, koja je bila prva u nizu od 5 presuda kojima je utvrđeno postojanje sistemske diskriminacije u Ustavu BiH, kao i u nizu zakona koji Ustav koriste kao pravni osnov. Do danas nijedna presuda nije implementirana. 13 godina vlasti Bosne i Hercegovine propustile su da provedu presudu Evropskog suda za ljudska prava u slučaju Sejdić-Finci. Novi impuls da se presuda provede, nadaju se, mogla bi biti nova vlast, stepenica bliže Evropskoj uniji i njenim propisima, ali i posljednja intervencija visokog predstavnika u izbornoj noći. Ako budemo ostavili i dalje da nam visoki predstavnik, zato što su oni neaktivni ili nemaju dovoljno političke volje, ne rade svoj posao, da nam dakle visoki predstavnik donosi odluke i nameće odluke, onda bojim se da bi te odluke bile jako štetne za Bosnu i Hercegovinu. Da smo dobili i neki uslovni, rekao bih, kandidatski status, a zemlja ne može da postane kandidat bez da provodi sve propise Evropske unije, a tu spadaju i Evropska konvencija o ljudskim pravima, koja tretira upravo predmete Sejdić-Finci, Zornić, Pilav i ostale. I dalje, prema Ustavu i Izbornom zakonu Bosne i Hercegovine, samo pripadnici konstitutivnih naroda mogu biti izabrani u predsjedništvo i Dom naroda BiH. Vlasti nakon 4 izborna ciklusa to nisu promijenile, uprkos čak 5 presuda pred Evropskim sudom za ljudska prava koje su etnički princip proglasile diskriminatorskim. Azra Zornić na presudu je čekala 9 godina, a već 8 na implementaciju. Čak mi je jedne prilike jedan političar rekao, svi bježe od presude Zornić, jer je najteža za implementaciju. Moja presuda nalaže isključivo usvajanje građanskog ustava pred kojim smo svi jednaki, apsolutno svi građani Bosne i Hercegovine na cijeloj njenoj teritoriji. Iako se gotovo svi deklarativno zalažu da se ispravi diskriminatorski odnos, do sada političke elite nisu našle način da ih izmjene, ne preuzimajući odgovornost za status quo. Smatram da je trebalo. Ako je već nametnute izmjene izbornog zakona, trebalo je već da visoki predstavnik prije svega otkloni tu diskriminaciju, a da onda kreni u rješavanje drugih pitanja. Ovdje je potreban jedan politički pristup u kome pitanja o kojima može se postići konsenzus neće biti dogođena u vezu sa onima o kojima očigledno saglasnost ne postoji. I ako bude postojao takav politički diskurs i takva politička volja, onda možemo biti optimisti da će se to implementirati. Jer sa stručne strane tehnička rješenja već postoje i izrađena. Procjenjuje se da se oko 12% stanovništva u BiH ne može kandidovati za državne funkcije zbog odredbi u Ustavu koje ne prepoznaju ostale i manjinske narode. Skupina zemalja G7 obećala je do 32 milijarde dolara pomoći Ukrajini sljedeće godine, rekli su ministri financija tih zemalja u zajedničkom priopćenju, dodavši da su spremni dati više bude li potrebno. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski sastao se sa svojim poljskim kolegom Andrzejem Dudom dok se vraćao u Ukrajinu iz Sjedinjenih Američkih Država. Ruski dužnosnici istaknuli su da isporuke američkih raketnih sustava Patriot Ukrajini najavljene tijekom posjeta Zelenskog Vašingtonu neće pomoći u rješavanju sukoba niti spriječiti Rusiju da postigne svoje ciljeve. Rusi smatraju da nije bilo znakova spremnosti za mirovne pregovore tijekom posjeta Zelenskog, što dokazuje, kako navodi glasnogovornik Kremlja, da Sjedinjene Države vode posrednički rat s Rusijom. Ni predsjednik Biden, ni predsjednik Zelenski nisu izgovorili nikakve riječi koje bi se mogle protumačiti kao, da tako kažemo, potencijalna spremnost da saslušaju zabrinutost Rusije. Niti jedna riječ nije upozorila gospodina Zelenskog da ne nastavi barbarsko granatiranje stambenih zgrada u naseljima Donbasa. Nije bilo poziva na mir. Pravi pozivi na mir, ne pred kamerama, kako se kaže, nego stvarni. To ukazuje da Sjedinjene Države nastavljaju svoju liniju de facto i neizravne borbe s Rusijom do posljednjeg Ukrajinca. Summit čelnika Evropske unije i Ukrajine najavljen je za 3. veljače iduće godine.
Glasnogovornik predsjednika Europskog vijeća rekao je novinarima da je upućen otvoreni poziv ukrajinskom predsjedniku Volodimiru Zelenskom da posjeti Brisel i sastane se sa čelnicima Europske unije. Mjesto održavanja samita još nije precizirano, a ni ukrajinska strana do sada nije odgovorila na poziv iz Brisela. Predsjednik Europskog vijeća Charles Michel i predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen predstavljat će Europsku uniju na tom samitu. Pitanje inkluzije problem je koji se povlači već godinama. Čini se u ovom trenutku nitko nije zadovoljan, niti roditelji, niti institucije u kojima se obrazuju djeca sa posebnim potrebama. Kažu, najveći je problem nedostatak educiranog i osposobljenog kadra. Ja sam Ivana Vidmar, a u priču pogledajte u nastavku. Broj korisnika Narodne kuhinje u Tuzli u proteklih nekoliko mjeseci povećao se za nekoliko stotina. Razlog su poskupljenja osnovnih životnih namirnica. Ja sam Maja Nikolić i donosim vam priču o tome kako zapravo ta poskupljenja utječu na male ljude, odnosno kako sa minimalnim primanjima jedva prežive mjesec. Završena je inspekcija u osnovnoj školi Grbavica 1 zbog slučaja nastavnika osuđenog za pedofiliju Samira Alihodžića, koji je tu bio zaposlen. Istaknuto je, prenose mediji, da školski odbor nije postupio po zakonu te da su propustili suspendirati nastavnika. Njima će biti uručen prekršajni nalog, a o svemu će biti obaviješteni Ured za borbu protiv korupcije. A javnost potresa još jedan slučaj koji je prijavljen u osnovnoj školi Stari Ilijaš. Učenica je prijavila nastavnika za bludne radnje koji je jučer uhićen. Oglasili su se iz MUP-a kantona Sarajevo. Navode da rasvjetljavaju i dokumentiraju sve okolnosti vezane za ovaj slučaj. Slučaj petogodišnjeg dječaka s Down sindromom iz Širokog Brijega kojeg je odgajateljica sklonila s pozornice za vrijeme trajanja dječje predstave postao je društvena tema gotovo cijelog društva. Jesu li odgajateljice ispravno postupile? Je li majka pretjerala ili smo mi kao cjelokupno društvo zakazali? Mišljenja su različita. Nakon što je dječaka s Down sindromom odgajateljica sklonila s pozornice na kojoj se održavala dječja predstava, dječakova je majka, nezadovoljna takvim pristupom, ispisala svoje dvoje djece iz vrtića. Kaže da s dječakom nikada nije bilo problema te da je bio prihvaćen među djecom, ali zbog izdvajanja njenog sina s predstave ne želi da njena djeca više idu u taj vrtić. Iz vrtića Trnoružica oglasili su se priopćenjem navodeći kako je majka iznijela neistine. Izdvajanje bilo kojeg djeteta nije bila namjera, niti je praksa djelatnika vrtića bilo koga diskriminirati ili ugrožavati, a pogotovo ne djecu s poteškoćama u razvoju. Naprotiv, dječji vrtić Trnoružica je jedini vrtić u Širokom Brijegu koji prima djecu s posebnim potrebama, a o kojima se brine profesionalno i odgovorno, posebno obraćajući pažnju na njihovo socijalno uključivanje. Kad je u pitanju socijalno uključivanje, predsjednik Udruženja za Down sindrom u Mostaru kaže kako je u tom gradu napravljen veliki pomak. Njegov sin, poručuje, pohađao je jedan takav vrtić u kojemu se s djecom radi veoma stručno, ali da je problem znatno širi. To nije sustavno riješeno. Uvijek postoji nejasnoća u vidu da su neki odgajatelji needucirani dovoljno, u biti svi su needucirani, međutim kroz razne neke edukacije oni prolaze, ne znam, dan, dva, tri, nauči se nešto novo, tako da što nauče, ja vjerujem da i primjenjuju. Prema riječima sociologa Vladimira Vasića i psihologinje Anele Hasanagić, zakazali smo u humanom i sociološko-empatičnom odnosu napose jer su u pitanju djeca s poteškoćama u razvoju, budući da im kao društvo ne posvećujemo dovoljno pažnje. Ne smijemo ih, poručuju, izdvajati iz zajednice jer i oni, kao i svako drugo biće, trebaju ljubav i pažnju. Ako su djeca sa razvojnim poteškoćama, mi se često varamo, oni mnogo osjećajnije primijete neke stvari, mnogo teže srcu prihvataju te neke stvari, onda ako mi kao neodgovorni pojedinci dodatno njima otežavamo život i dodatno im zakomplikujemo život, onda zaista se postavlja pitanje ne naše krivične odgovornosti, nego naše moralne odgovornosti. Ako mi još uvijek se suočavamo s tim da postoje vrtići koji ne primaju djecu, onda imamo još ozbiljniji problem. Svaki ovakav događaj je jedan poziv na jedan sistemski reset nas i našeg društva, našeg
zakonodavstva, naših tužilaštava. Poruka sociologa i psihologa je da djecu treba odgajati da uvažavaju i poštuju svu drugu djecu i ljude bez obzira na to koliko i zbog čega su različiti. Edukacija i empatija cjelokupnog društva također je nužna. S obzirom na brojna poskupljenja i mala primanja, građani Bosne i Hercegovine sve teže žive. Snalaze se na različite načine, ali njihova borba za preživljavanjem nadležne ne dotiče. O tome svjedoče i redovi pred narodnim kuhinjama, a bilježi se i više zahtjeva za jednokratnu socijalnu pomoć. Na početku ove godine u Narodnoj kuhinji u Tuzli je registrirano 2400 korisnika, a sada ih je 364 više. Uz 100 obroci se voze i na 20 punktova te 250 obroka na kućni prag starima i nemoćnima. Tima Alić nam kaže, ove godine je teže bilo preživjeti nego u ratu. Ja u radnju i ne idem, ja ne znam što znači kesu izneti iz binga. Ja sam jutro slušala i izašla iz kući. Meni je teško je svakom, ali meni je najteže kad ja ujutru nemam djetu dati doručak. 15 djece imam. 8 sam školovala, 7 sad jedno dijete mi završio školu. Hodam, da ti kažem iskreno, hodam po kantama da bi hranila svoju djecu, da bi školovala svoju djecu. Ne prosim, ne kradem, ne otimam, pošteno zaradujem, dođem ovdje u kuću. I ova kuna da nema, ne bi imala svojim djecom šta jesti u kuću. Svim ovim ljudima ovdje, ovo je danas jedini kvalitetni i topli obrok dnevno. Kažu nam da im nije narodne kuhinje u Tuzli, doslovce bi bili gladni. Ja se nadam da će ovako humanih ljudi biti u narednom periodu i da će i ovi, da kažem, koji su manje humani moći vidjeti, moći doći da pomognu ljudima, odnosno da postaju malo više humani, da pomognu rad kuhinje i da će ovo možda, nadam se, da će proći evo, od početka korone pa početka rata u Ukrajini, sve je to uzrokovalo povećanjem i broja korisnika. Muhreta iz Kalesije svaki dan svoje domaće proizvode donosi u Tuzlu. Od toga ona i suprug žive i preživljavaju, a kupaca je sve manje jer nemaju novca. Vidite vi sami kakva je situacija. Ako nas pita niko, njima je dobro, nama kako bude. U noći kad odete vidite ljude ozbiljne koji već pod kontejnerima traže nešto da im pojeli, to je žalosno. Oni sebi po 1000 povećaju, a nama po 20 maraka kako prosjacima. Pa ja ću to isprostiti ovdje. Tako ti je to, ne imaš ti šta očekivati od njiha. Sve ovo ne budi nadu u nešto bolju 2023. godinu, jer preživljavanje je mnogima postala svakodnevica. Zavod za geološka istraživanja Republike Srpske uključio se u rješavanje problema izgradnje odlagališta radioaktivnog otpada na Trgovskoj gori. Na sastanku relevantnih ustanova i institucija održanom u Zvorniku bilo je riječi o objavljivanju geološke karte za ovo područje i istraživanju utjecaja na okoliš. Više o prilogu Ivane Trbić. Republika Hrvatska priprema dokumentaciju za izradu studije utjecaja odlagališta radioaktivnog otpada na Trgovskoj gori na životnu sredinu. Zbog toga neophodno je što prije pokrenuti istraživanja BH eksperata, stav je članova ekspertskog tima za Trgovsku goru. Da naš tim krene sa zacrtanim projektnim zadatkom oko istraživanja tla, odnosno geoloških, hidrogeoloških, seizmoloških aktivnosti, odnosno da govorimo šta će se tačno raditi, ko će raditi i ko će koji dio finansirati. U toku, znači, javne objave studije utjecaja na okolinu bit će njihovi rezultati koji ćemo, mi nadam se, i prije imati, a naš je odgovor da mi imamo i naše rezultate adekvatno i da znamo ako imamo zašto da se žalimo, odnosno da stavimo primjedbu na njihovu studiju cenu. Jedan od preduslova istraživanja, ali i glavnih argumenata u odbijanju namjera Hrvatske je objavljivanje geološke karte Novi grad, kažu u Geološkom zavodu Republike Srpske. Smatramo da su geološke, seizmološke, inženjersko-geološke, hidrogeološke podloge možda ključni argument u toj odbrani, a da sve kasnije argumentacije slijede iz tih informacija. Sastanku je prisustvovao i ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u savjetu ministara Staša Košarac, koji je najavio uključivanje međunarodnih eksperata u narednoj godini. Da sa Republikom Slovenijom, Republikom Hrvatskom ovim pitanjima govorimo, cijeneći da još uvijek postoji mogućnost da Hrvatska promijeni svoje odluke i nađe drugu teritoriju i da to može uraditi sa Republikom Slovenijom u partnerstvu, i to ćemo sigurno na međunarodnom planu
itekako potencirati. I dok je stav javnosti, ali i različitih nivoa vlasti jasan i protivi se izgradnje odlagališta nuklearnog otpada na Trgovskoj gori, Hrvatska za sada ne odustaje od izgradnje na ovoj lokaciji. Predstavnici Udruge srpskih povratnika u Federaciji Bosne i Hercegovine na sastanku održanom u Banja Luci istaknuli su kako se nadaju da će nova vlast na razini Bosne i Hercegovine, nakon što bude formirana, imati više sluha za probleme srpskih povratnika u Federaciji BiH. Kako su kazali, položaj ove populacije je težak, a prethodna vlast nije ništa učinila kako bi im pomogla. Ministarstvo za izbjegla lica daje nekakve mrvice da mu popravi se objekat i da se sanira, ali federalno, a daje i Republike Srpske u određenim pozivima koji se raspisuju i tako dalje, da bi se mogla ta popravka izvršiti. Međutim, ako nema zaposlenja, ovo što je Mile govorio, onda taj čovjek nema uslova da opstane na tom svom ognjištu. Služenjem svete mise zadušnice i mimohodom do spomen obilježja Križančevo selo te polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća, obilježena je 29. godišnjica stradanja hrvatskih vojnika i civila u Križančevu selu kod Viteza. Na današnji dan 1993. godine u napadu Armije Republike BiH ubijena su 34 vojnika i civila, a 30 ih je zarobljeno i potom ubijeno. Ivana Kozina imala je 7 godina kada je svjedočila tom 22. decembru 1993. godine kada su jedinice Armije Republike Bosne i Hercegovine u napadu na Križančevo selo ubile 34 vojnika i civila. 30 osoba je zarobljeno, a potom i ubijeno. Njihova tijela naknadno su razmijenjena. U napadu na selo, među ubijenim, bio je i Ivanin otac. Nikakvu mržnju, nikakvu osvetoljubivost, samo nek se ne ponovi. Mislim, doista nešto nije u redu s nama ako to nije nešto što ćemo, da kažem, ponijeti kroz život i željeti svojim sugrađanima. Za ubistva prilikom napada na Križančevo selo te naselja Šafradin i Dubravice kod Viteza 22. decembra 1993. godine pred sudom Bosne i Hercegovine se sudi osmorici bivših pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine. Porodice žrtava, kako kažu, ne očekuju mnogo od sudskog procesa, posebno ne nakon skoro 30 godina traganja za pravdom. Mi starimo, tuga se povećava, događa se svega i svačega. Pravda je, ja uvijek kažem, pravda je na nebesima i to je to. Bože nam mira, mislim, jednostavno. Želim mir za sve nas, a drugo ne očekujemo ništa. Niti se više zamaram ja osobno s tim, jer ne vrijedi. Tražiti pravdu za sve oni koji nisu sankcionirani, kažnjeni za ovako zlodjelo. Od 64 osobe su poklane, ubijene, zvjerski, od pripadnika Armije Bosne i Hercegovine. I to ne treba taj, to je istina i to treba stalno govoriti. Tražiti da se svi oni koji počinili zločine kazne, a mi graditi budućnost u kojoj se više nikad neće ponoviti ništa slično. Prije polaganja cvijeća i odavanja počasti na spomen obilježju u mjesnoj crkvi Svetog Leopolda Mandića u Dubravici održana je misa zadušnica, a nakon toga i kolona sjećanja u kojoj su mimohodom brojni učesnici došli do mjesta stradanja Hrvata Križančeva sela u decembru 1993. godine. Biblioteka za slijepa i slabovidna lica proslavlja 50. obljetnicu rada. Umjesto da uposlenici slave pola stoljeća rada, biblioteku potresa afera i bore se da vrate ugled ustanove. Naime, sud je presudio da je prvi čovjek biblioteke, Sakip Pleh, kriv što je falsificirao fakultetsku diplomu. Općinski sud je utvrdio da je Saki Pleh, direktor biblioteke za slijepa i slabovidna lica, kriv što je svjesno koristio lažnu ispravu, odnosno Ministarstvo za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo predao ovjerenu kopiju krivotvorene diplome o završenom pravnom fakultetu u Titogradu u Crnoj Gori. Sud direktoru nije zabranio djelatnost, pa on neće podnijeti ostavku na funkciju. Znači, nema potrebe da ja sad podliježem pritisku javnosti, pritisku ulice, pritisku radnika, tako da je sasvim jasno. U obrazloženju te odluke jasno stoji, znači, da Saki Pleh glede biblioteke nije učinio nikakvo krivično djelo vezano za svoj posao, za svoju funkciju, za svoju djelatnost. Afera koja potresa biblioteku za slijepa i slabovidna lica mogla bi, osim narušavanja ugleda institucije, uzrokovati otkazivanje projekata koji obezbjeđuju novac za plate uposlenika, budući da je biblioteka jedna od institucija kulture koja nema riješen status.
On zloupotrebljava činjenicu da nemamo upravnog odbora, nastavlja sa tim da je direktor, dovodeći nas u situaciju kao da smo taoci. Jer ljudi jednostavno ne žele da sklapaju ugovore, daju sredstva ustanovi na čijem čelu se nalazi čovjek koji ima tako jednu, rekla bih, strašnu presudu. Upravni odbor biblioteke nije se sastao 18 godina. Direktora srednjoškolca nema ko smijeniti. Protiv njega otvoren je predmet zbog zloupotrebe položaja i kriminala, tvrde uposlenici ove ustanove. Na velikoj sceni Bosanskog narodnog pozorišta Zenica premijerno je odigrana baletna predstava Povratak Krcka O. Jedno od najljepših baletnih priča na scenu je postavio Arts Centar Zenica u suradnji sa profesorom plesnih umjetnosti Kevinom Dirksonom iz Chicaga. Prošlu godinu kad smo uradili prvog Krcka, to je bila dakle premijera prvi put na sceni Bosanskog narodnog pozorišta. Bilo je zaista prelijepo, publika je bila oduševljena i tada smo već sebi nekako zacrtali i odlučili da ćemo uvesti to kao tradiciju, kao što se to radi u mnogim državama u svijetu. Ponekad je jako teško raditi sa malom djecom iz kojih potrebno izvući ono što treba da budu umjetnici, ali je u isto vrijeme i zabavno jer je zanimljivo vidjeti kako će se svako od njih razviti na različite načine. I toliko u Dnevniku. Vijesti iz sporta u nastavku programa donosi kolega Vladislav Majer. Ugodno večer.